Moje ime je Jelena, polaznica sam škole za strane jezike Vodnikova 12, učim talijanski i francuski ovdje. Francuski učim već 10 godina, od kojih skoro godinu dana ovdje u Vodnikovoj, a talijanski 5 godinu. Zašto baš Vodnikovu? Zato što je to škola sa tradicijom, sa reputacijom. Sviđaju mi se male grupe, trud profesora i to je praktički glavni razlog. Ja sam Oskar, učim strane jezike u Vodnikovoj, idem na talijanski i francuski, sviđaju mi se profesorice. Ovako, zovem se Marko, učim njemački jezik, evo već petu godinu, 9. semestar. Razlog zašto sam upisao baš u Vodnikovoj je taj zato što nekako, ajmo reći, renome prati ovu školu. Zadovoljan sam i planiram još koju godinu nastaviti. Zovem se Ena, idem na njemački ovdje, učim ga već 5. godinu i prezadovoljna sam. U 8. razredu sam upisala tečaj i u 1. srednjem sam u jezičnoj gimnaziji uspjela upisati napredni stupanj i u razredu sam sada najbolja i uspjela sam položiti ove godine u školi C1 diplomu iz njemačkog. Prvo sam krenuo na talijanski i sviđa mi se način rada i odnos profesora. Lokacija mi se također sviđa, blizu mi je i onda sam odlučio krenuti na francuski pa sam također tu upisao. Ja sam polaznik 8. stupnja kursa talijanskog jezika ovdje u Vodnikovoj. Vodnikovu sam izabrao imajući neka prethodna iskustva u drugim školama i došao sam ovdje na preporuku i nisam se pokajao. Jako sam zadovoljan nastavom. Zadovoljan sam time što su grupe male, što se može u njima dosta dobro učiti. Moje ime je Andreja i studentica sam jezika na Filozofskom fakultetu i baš zbog te velike ljubavi prema jezicima sam odabrala još jedan jezik i to talijanski i to baš u Vodnikovoj. Odabrala sam zbog duge tradicije Vodnikove i zbog samo pozitivnih mišljenja koje sam čula od drugih i mogu reći da sam stvarno zadovoljna jer imamo profesoricu koja već 4. godinu zajedno s nama dijeli svoj entuzijazam u radu i sviđa mi se njezin pristup, sviđa mi se grupa jer smo različitih dobi pa je dinamično. Vodnikova je različita i od mojih prethodnih iskustava u drugim školama. U tim školama je to često bio slučaj da su se nastavnici mijenjali i zbog toga nije postojao možda kontinuitet učenja. Naravno, to ne važi generalno da su druge škole takve, ali doista u Vodnikovoj smo imali od samog početka jednog nastavnika. On se nama prilagodio i mi smo se njemu prilagodili, tako da je doista užitak sudjelovati u jednom takvom učenju. A zašto njemački? Njemački sam odlučila zato što mi je otac rođen u Njemačkoj i on je oduvijek htio da ja kao on mogu pričati njemački. A u ostalom željela bih upisati medicinu pa možda nekakvu specijalizaciju isto u Njemačkoj što isto može dobro doći. Uglavnom zadovoljna sam jer mislim da za novac dobivam stvarno kvalitetnu, da kažem, uslugu.